Poštovani gledatelji, dobar dan. Valdorfska pedagogija razlikuje se od klasične pedagogije. Glavni joj je cilj cjelovit razvoj djeteta u kreativnu i samopouzdanu osobu. Evo kako u Valdorfskoj osnovnoj školi pristupaju nastavi hrvatskog jezika. Polazeći od ideje da je čovjek tročlano biće koje se izražava voljom, osjećajima i intelektom, Valdorfska pedagogija smatra da škola treba biti prostor u kojem će se ravnopravno razviti sva tri segmenta. Da bi se to postiglo, učitelji moraju imati veliku slobodu u odabiru nastavnih sadržaja i metoda i veliku odgovornost u primjenjivanju. Nastava hrvatskog jezika je u Valdorfskoj školi osmišljena poput nastave svih ostalih predmeta. Mi vam imamo nastavu po epohama. Djeca dobivaju priliku učiti svim osjetilima, a ne samo glavom. Glava je tek treći korak u podučavanju. Djeca uče rukama, nogama, uče udovima, preko srca nešto moraju tada doživjeti da bi te kasnije to mogli naučiti. Tako je baš isto i u nastavi hrvatskoga jezika, koja, kao što sam rekla, traje ujutro 2 sata. Koncipirana je u 3 dijela. Prvi dio se zove ritmički dio, drugi je glavni dio ili dio obrade sadržaja, a treći dio je pričanje priče. U tom prvom dijelu djeca pjevaju, recitiraju, kreću se. Zatim slijedi mirni dio za učenje, iako uče sve vrijeme. I na kraju priča za srce i dušu. U prvom razredu smo jako dugo vremena posvećeni obradi slova, ali zato što ne želimo da dijete uči po onoj nekakvoj po konvenciji, po dogovoru, slovo S će se pisati tako zato što tako mora biti. Mi se vraćamo, možemo tako reći, u stare kulturne epohe kada su slike bile te koje su bile glavne za učenje. Prvo se priča. Sljedeći dan se izvlači glavni motiv, a tek onda slijedi određeno slovo. Ali nije dovoljno izabrati slovo po svom nekakvom nahođenju, nego se tome pristupa vrlo duboko i traži se koje slovo najbolje odgovara, kojem slovu najbolje odgovara koja slika ima karakter toga slova. Tako, na primjer, kod slova M nije možda miš jednako dobar kao što je more ili mama, ili kod slova B breskva kao što je bubanj koji ima taj b, taj zvuk. Drugi važni dio u učenju materinskog jezika je gramatika, s kojom počinju u 3. razredu, kada smatraju da je dijete dovoljno zrelo za sljedeću razinu. Ruke, volja, srce, osjećaj i glava, mišljenje. Na kraju je njihov program usklađen s programom državnih škola. Jako je dobro što možemo, biti sami kreatori toga procesa i ići k cilju koji moramo ostvariti i mi kao i učitelji u državnoj školi. Samo je razlika možda u momentu kada ga ostvarujemo. A svima je cilj isti. Sretno dijete spremno za izazove koje život nosi.